Pozdrav i dobrodošla. U današnjoj epizodi pričat ćemo o tome zašto je važno da naučimo uživati u procesu, odnosno da ne budemo ovisni o cilju. Ono što mi je na početku važno naglasiti je da se sam naslov može činiti banalnim, odnosno pa naravno podrazumijeva se da je važno da uživamo u procesu, ali ono što vrlo često spominjem, a to je da ne trebamo gledati samo našu kogniciju, odnosno što mi mislimo, nego i što naši rezultati pokazuju. Tako da ukoliko ti misliš da je važno uživati u procesu, ali kada se osvrneš na svoje procese ostvarivanja bilo kojeg cilja, primijetiš da zapravo i ne uživaš toliko, nego da si vrlo često na tom putu frustrirana, umorna, da se pitaš kada ćeš više stići do cilja, kada će više doći kraj, kao što se student pita kada će doći kraj studentske godine, e onda je ovo epizoda za tebe. Kao prvo, svaka osoba koja ima velike ambicije, bilo da pričamo o poduzetnicama ili općenito o bilo kome koji ima nekakve više standarde i ambicije u životu, ono što moramo znati je da je to osoba koja će uvijek vidjeti neku iduću stepenicu, uvijek će vidjeti neki idući level na koji želi stići. To nije uopće negativno, dapače, to može biti vrlo pozitivno ako pritom naučimo uživati u procesu i u poziciji u kojoj se trenutno nalazimo. Jedna stvar koja velik broj ljudi buni je razlika između ambicioznosti i nezadovoljstva. Dakle, mi se možemo uvijek kretati prema naprijed, uvijek težiti nečem većem i idućem i iz pozicije zadovoljstva i iz pozicije nezadovoljstva i iz pozicije zahvalnosti i iz pozicije nezahvalnosti. Tako da trebamo biti vrlo oprezni kada donosimo zaključke i sudove o tome da li je netko motiviran zato što je nezadovoljan, odnosno stalno kreće prema nekim većim ciljevima jer je nezadovoljan ili je možda samo ambiciozan, ali da pritom i uživa na tom putu. Da se vratimo na primjer ambiciozne ili poduzetne osobe, ono što nju karakterizira je taj jedan konstantan poriv prema kretanju unaprijed. I ono što je tu važno, kao što sam rekla, imati na umu je da ćemo, kada god stignemo na neki cilj, mi već negdje imati na nišanu idući cilj. I sad o čemu se tu radi i zašto je tu uživanje u procesu ključna stvar? Zato što ako imamo taj poriv da se stalno krećemo, mi onda nećemo ostajati na tom cilju i slaviti ga dugo vremena. Naravno da uživamo u njemu kada ga postignemo, ali vrlo vjerojatno ćemo motivirani tom nekom ambicioznošću vrlo brzo krenuti naprijed. E sad, ajmo uzeti nekakav primjer omjera i reći da 99% vremena smo na nekakvom putu, a 1% našeg vremena mi dolazimo na taj cilj. Ukoliko ne naučimo uživati u svom procesu, odnosno na putu, to znači da ćemo mi biti zadovoljni samo 1% našeg vremena, samo 1% našeg ukupnog života. E da bismo to izbjegli i da bismo uživali, pa neću reći 100% ili 99%, zato što naravno da put sam po sebi nosi i neke neugodne trenutke i život definitivno se ne može sastojati samo od sretnih dana, jer onda uopće ne bismo percipirali to kao sreću, jer ne bismo imali s čime usporediti. Ali jako je važno da naučimo kako ne ovisiti o cilju i kako zapravo učiniti sam taj put dovoljno ugodnim da se ne žurimo i ne jurimo prema tom cilju. E sad, možda ti se u ovom trenutku javlja pitanje, pa dobro, ali ako ne žurim prema cilju, kad ću onda stići? Kako ću onda stići do cilja? I ono što mi je tu važno podijeliti je da ja zaista vjerujem u to da ćemo najbrže stići do cilja onda kada se krećemo polako. Zašto? Zato što onda kada izabereš taj sporiji put i možda se na prvu čini duži put, vjerujem da je upravo to način na koji ćemo dugoročno najbrže stizati. Kao neki primjer koji će ti možda ostati upečaćen je da si zamisliš kako vatromet gori jako i brzo i glasno i bučno i snažno,
ali s druge strane se vrlo brzo i ugasi. Dok možda neko drvo koje je deblje, treba mu više vremena dok se upali, trebaš imati nekakvu tehniku da bi ga znao potpaliti, ali jednom kada krene goriti, ono će goriti puno duže od tog vatrometa. E za sve one koji žele dugoročno uspjeh, dugoročno napredak, dugoročno neki boljitak, za njih zaista vjerujem, kao što i za sebe vjerujem, da je upravo ispravan taj sporiji put. A sporiji put bi značilo da ne tražiš brza rješenja, da ne tražiš prečice, da ne tražiš način na koji ćeš zaobići neki teži dio puta i teži rad, nego jednostavno da se jedan po jedan korak susrećeš sa svim dijelovima puta koji te dočekaju, zato što znaš da je svaka ta prepreka koja se nađe na putu ujedno i prilika da izgradiš neku vještinu koju do tada nisi posjedovala, ili neki mišić kojeg do tada nisi koristila i nisi razvijala. Kada ne uživaš u procesu, nego samo čekaš kad će stići taj cilj i juriš prema njemu, ja to zapravo doživljavam kao vozač koji vozi u alkoholiziranom stanju. Dakle, jednostavno slabije vidi, sporije reagira i jednako tako kada si ti frustrirana, umorna i nezadovoljna na svom putu, kasnije stižeš do svog cilja zato što ti se sužava vidno polje mogućnosti, odnosno puno manje doživljavaš sve prilike na tvom putu, puno slabije kopčaš, puno sporije donosiš odluke i naravno da onda jureći prema cilju u jednom trenutku se okreneš i kreneš juriti u smjeru suprotnom od tog svog cilja, a da toga uopće nisi svjesna. Jedan od najčešćih primjera tome jesu brojni poduzetnici koji kažu da su krenuli u poduzetništvo upravo zato što su željeli vremensku i financijsku slobodu, a onda kada malo pogledamo način na koji žive i provode svoje vrijeme, onda vidimo da su oni zapravo puno manje slobodni nego brojni drugi zaposleni ljudi koji imaju radno vrijeme od 8 sati. Ono što mi je jako važno naglasiti je da poduzetništvo to ne traži od nas samo po sebi, već je takav jedan pristup poduzetništvu pokazatelj manjka vještina i manjka donošenja svjesnih odluka. Opet, ono do čega nas takav pristup vodi je vrlo često burnout i onda ako zamislimo sad tog nekog trkača koji juri prema cilju, on će se s vremenom, ako ne uzima pauze, ako ne odmara, strašno umoriti. Zamisli da trčiš već nekih 20 km i još nisi uzela ni gut vode, ni par minuta pauze, ni ništa slično tome. Dakle, ti u jednom trenutku drastično snižavaš svoje kapacitete zato što si jednostavno izmorena. I zaključak do kojeg većina ljudi u tom trenutku dođe je moram trčati još brže jer očito presporo idem, prespor mi je tempo kada još nisam stigla na cilj. Umjesto da okrenu ploču i da shvate, aha, pa možda mi malo fali odmora. U cijelom ovom procesu jurnjave za ciljem i neuživanjem u procesu događa se još jedna stvar koja se događa, ja to volim reći, iza kulisa, odnosno ispod razine naše svijesti, a to je činjenica da kada se mi fokusiramo isključivo na onaj krajnji ishod, odnosno cilj ka kojemu težimo, tada mi svom podsvjesnom na neki način šaljemo poruku ja to nemam. Jer ako ja silno izgovaram ja to želim, ja to želim, ja to želim, bilo što da u ovom trenutku želiš, da li je to odmor, da li je to stan, da li je to novac, da li je to bilo šta, partnerski odnos, ajmo uzeti taj primjer partnerskog odnosa jer vjerujem da nam je svima negdje poznat. Ako ti konstantno sebi govoriš joj da bar nađem partnera, da bar nađem partnera, ti svom podsvjesnom šalješ jasnu poruku ja partnera nemam. A ono što moraš znati je da je tvoja podsvijest puno jača od tvoje svijesti i da ona značajno pokreće tvoje ponašanje. I ako je uputa tvoje podsvijesti ja nemam partnera, onda ćeš ti to sebi u svakodnevici na jednom svjesnom nivou i dokazivati. Ti toga nećeš biti svjesna, ali zapravo si sebi stvorila uputu ja nemam partnera
i u svakodnevici si potvrđuješ upravo to pravilo koje je proizašlo iz tvoje podsvijesti. E da bi se oduprijela takvom iskustvu, odnosno da bi u svoju podsvijest integrirala one upute koje želiš vidjeti u svojoj svakodnevici, onda je jako važno da naučiš uživati na putu, dakle uživati u tvom procesu, jer ako je tebi lijepo u danu, imala ti partnera ili nemala, onda ćeš puno prije privući tog partnera ili što god htjela u svom životu, zato što nećeš svom podsvjesnom slati tu jasnu poruku razlike između trenutnog stanja i željenog stanja. Zapamti tu jako važnu lekciju da žudnjom i fiksacijom ka određenom cilju svom podsvjesnom šalješ poruku da to nemaš. Tek onda kada se oslobodiš fiksacije za tim određenim ciljem, kada naučiš kako uživati ovdje gdje jesi sa ovime što imaš, tek tada se ti oslobađaš i otvaraš da u tvoj život uđe upravo to što želiš. Nadam se da ti je ova epizoda bila korisna i čujemo se u idućoj.